4. Minuta, susreta, široki prijeka, mladost 2-0, zgodin tak je postigao Zvonimir Kožur. Čestitam uspješan debi, da im želim sve najbolje u nastavku prvenstva. Mi smo imali dosta kadrovskih problema, tako da mislim da smo danas pokazali jednu dosta dobru igru. Imali smo neke svoje prilike, ali mi moramo u nedjelju da dobijemo Slaviju, jer nam predstoji još čelita borba za opstanak. Hvala lijepa. Gospodine Slišković, kako ste vi vidjeli ovu utakmicu protiv Mladosti i pobjedu? Ja naravno. Ispričavam se radi grla. Naravno da čestitam gostima na zaista fair i korektnoj igri. To nam je sigurno i olakšalo današnji posao, ali taj posao nije bio lagan. Strepili smo do zadnje trenutka, ali mislim da sve u svemu po prikazanoj igri smo zaslužili ovu pobjedu. Naravno da gostima iz Obarske želim u nastavku prvenstva mnogo sportske sreće, rezultatske sreće. Mislim da su jedna kvalitetna ekipa, iako bez 6-7 izgleda standardnih igrača, pokazali se danas određeni kvalitet, ugrozili nas u par situacija, tako da sve u svemu vjerujem da ova ekipa ima svijetlu budućnost do kraja prvenstva. Što se naše igre tiče, na moment, na trenutke mogu biti zadovoljan, na trenutke ne mogu. To sam i igračima rekao u slačionici, imamo trenutaka kad praktično cijela skoro ekipa gubi koncentraciju, to nam se dešava u razmacima od 3-4 minute, tu gubimo koncentraciju i dozvoljavamo protivniku da nam igra, da nam stvori prilike, ali isto tako ponavljam, bilo je dosta dobrih, za ovo period kratak, dosta dobrih akcija, dosta stvari koje želim da vidim u budućnosti i vjerujem da ćemo u narednom periodu ipak odigrati sljedeće utakmice još kvalitetnije, ne podcjenjujući današnjeg protivnika, sigurno da će nam sljedeće utakmice biti mnogo teže nego što nam je to bila ova večeras. Hvala. U ovom kratkom vremenu, kao što ste najavili, prikupljali ste samo informacije, dakle, osim onog što ste već kazali, da danas bilo novih informacija sa samog terena. Vidjeli smo promjene nekih igrača, možda ulogama koji su prvi put zanimljivo u špici, ili Marković prvo polovrijeme na svojoj poziciji, drugo na zadnje veznom, i što je bilo
zamjena stopera ili to taktički jednako? Ništa, desila se vezano odmah za stoperski par. Damir Đidić je osjetio pri jednom šutu, negdje u 30. minuti, bol u koljenu, to je njegova ova stara povreda i rad toga je napustio utakmicu. Tu sam bio prinuđen da vršim izmjenu. Što se tiče Markovića i ove izmjene i igranja na poziciji zadnjeg lijevog defanzivnog veznog igrača, tam je ideja odmah silna čim sam preuzeo Široki, jer ako Marković kvalitetno može sa svojim ulascima da igra lijevog boka, zašto sebe sam sam pitao, zašto ne bi mogao igrati kvalitetno zadnjeg veznog igrača. To smo probali, po mom mišljenju, i na toj poziciji je odigrao kvalitetno, koliko imam informacija i prate ga neki menadžer, neki klubovi, zašto ne bi Marković bio polivalentan igrač, ako već ima te kvalitete, sigurno da će biti mnogim klubovima još interesantniji. Ovo ostalo u špici smo eto kroz ove treninge dan dva bili na kraju krajeva i prisiljeni da krenemo sa Zvonom kao špicom, sa Jurom iza njega, jer nemamo ni Vavljera, nemamo ni Kresingera, tako da je ovo ispalo eto dobro. Naravno da se nadamo povratku i ovih povrijeđenih igrača, bar nekoga od njih, pa ćemo imati širi izbor, igrački kadar i samim tim možda eventualno olakšanje da na Koševu istrčimo sa onim najkvalitetnijim što imamo. Može pitanje, jedno najprije za gostujućeg stratega, ova situacija, jedna nesvakidašnja situacija pred početak utakmice, manjak igrača do 21. godine, što je se tu dogodilo? Ne znam stvar, to je vjerovatno bio neki problem, ali mislim da je to sve riješeno na kraju kako treba. Dobro, i za gospodina Sliškovića pitanje, spomenuli ste Markovića, pohvalili tog igrača, igrač o kojem se puno toga u zadnje vrijeme čulo i pisalo, može on jednog dana biti širokobriješki Stanču? Pa daj Bože da bude, zašto ne bi bio? Ja sam i danas i jučer malo s predsjednikom Jelićem razgovarao oko tog igrača i on mi osobno rekao da se interesira dosta klubova za njega, da su menadžeri prisutni. I samo ova moja ideja da ga isprobam u najboljoj poziciji u početku diskusije, odnosno našeg razgovora, predsjedniku se nije svidjela. Na to sam mu rekao, ako Markovića prate već duži period na poziciji lijevog bočnog, daj da ga probamo i na lijevom zadnje vezno, samo će ti cijena tog igrača biti duplo veća ako je polivalentan, jer klub ako kupuje jednog igrača i vidi da može igrati na dvije pozicije, sigurno je spreman i više platiti. Pa eto, to smo u startu zanemarili tu ideju, sproveli smo i zadnji pola sata i mislim da u potpunosti on je opravdao ono što se od njega očekuje. Naravno, nije vam isto kad u 60. minuti dođete na poziciju zadnjeg veznog gdje treba mnogo trčati, već ste istrošeni, nego kad bi to startali s te pozicije. Tako da ja sam ubjeđen da Marković krene s pozicije zadnjeg veznog defanzivno po ljevoj strani da bi bio tri puta bolji nego na poziciji lijevog boka. To je moje mišljenje osobno, da li ćemo sprovesti tu ideju do kraja, o tom potom, ali sam mišljenja da u ovoj deficitnoj situaciji veznih zadnjih igrača bi dobro došao na toj poziciji. Dobro. Gospodin, ima zamjena mjesta, oprosti ako možda još danas lijevo, Zakarin, desno, je li pa to neko vaše opredeljenje ili je to možda... Pa moje opredeljenje, išao sam na tu varijantu da Peko igrač koji ima desnu nogu, Zakarić lijevu nogu, pokušamo s tim ulazcima unutra osloboditi prostor za naše bočne igrače koji se mogli ubaciti sa završnicom, a i ujedno iz takvih akcija imaju loptu na svojoj prirodnoj nozi, Zakarić lijevo, Peko desnoj. Primijetio sam da igrač Širokog u ovom periodu što sam imao prilike da gledam malo šitiraju. Tako da sam im na sastanku rekao da se koristi više šute, to danas smo imali jedno 5-6 udaraca prema golu, nije to završilo okviru. Ali važno je da se šutira, jer ona uzrečica koja nije šutno, nije ni zabio, uvijek stoji. I vi ako ne pokušate šutiti, teško ćete dati gol. Tako da smo išli s tim, Peko šutno 2-3, Zakarić isto 2-3, Pazović šutno 2-3, Jure Ivanković. Tako da ćemo se isto u budućnosti
bazirati na radu tom šuterskom treningu iz raznoraznih pozicija, jer sam mišljenja da imamo solidnih šutera, a da se to malo koristi.